Ajmo sad zamisliti situaciju da se radi o hrvatskom proizvodu koji recimo završi na tržištu Austrije i postoji sumnja da je on štetan za zdravlje ljudi. Da li mislimo da bi Austrija čekala danima prije nego što bi takav proizvod povukla sa tržišta? Meni je potpuno neprihvatljivo da smo svi mi od ponedjeljka na utorak sa porukama, sa društvenim mrežama došli do informacije o kojoj su državna tijela šutila. Dakle, ovdje imamo jednu strahovitu, zaglušujuću šutnju države. I podsjetit ću vas na prvu izjavu koju je ministarstvo jučer uputilo. Mi s tim nemamo ništa. Ne, pa to je iz Austrije. Kakve veze Hrvatska ima sa ovim proizvodima, da bi danas vidjeli da jedan nezanemariv broj ljudi, kojima želim što je moguće brži oporavak, leži u hrvatskim bolnicama i da se tek danas reagira. Dakle, od načina na koji se informirala javnost do reakcije, državna tijela su ovdje potpuno zakazala. Ministarstvo zdravstva i inspektorat, da ne bi bilo zabune. I još jednom, hvala svim liječnicima koji se trude da se ovim ljudima pomogne i njima brz oporavak i nadam se da neće biti štetnih i trajnih posljedica.